Požeški biskup i predsjednik vijeća Hrvatske biskupske konferencije za ekumenizam i dijalog, monsignor Antun Škorčević, susreo se u Banskim dvorima s predsjednikom Vlade Republike Hrvatske Andrejem Plenkovićem. Razgovarali su o nastavku kvalitetne suradnje i dijaloga koji Hrvatska vlada i Katolička crkva u Hrvatskoj vode na socijalnom, kulturnom i obrazovnom planu. Tijekom susreta osvrnuli su se na brojne teme koje su važne za crkvu i hrvatsko društvo, a poseban naglasak bio je na dosadašnjem radu Mješovite komisije HBK i Republike Hrvatske, te na odnosu države s drugim vjerskim zajednicama u Hrvatskoj. Predsjednik vlade Andrej Plenković istaknuo je predanost vlade u provedbi međunarodnih ugovora sa Svetom Stolicom, te zaželio puno uspjeha biskupu Škorčeviću u daljnjem vođenju pastoralne brige za vjernike na području Požeške biskupije.